znate li popivati? Zona je to sve završeno. Samo što ću ovo otpivati, ja sam završio festival. Tako je, od lipta počinje, onda počinje Bananalica. Hvala. Momci, šta se nadate večeras? Misliš nagradi? Ma to se ne brige. Znači, čisto srcem nadzor, koji znate li popivate i... I guštamo. Svaka čast. Ništa, Bog. To je najbitnije. Voliš pobjednik ima favorita večeras? Moji favoriti su magazin Džiboni, zatim Oliver Dragović. Doris Dragović ima jako lijepe pjesme. Meni je drago da sam se uključio među 6-7 pjesama, 8 zatim Megetanin, Hari. Imaju strašne pjesme, ali kažem, meni je drago da će među 8 pjesama vjerojatno ima pjesme koje će dobiti ljudima za srca koji se vrti. Želiš da odvodine na melodijama Hrvatskog Jadrana? Da ću pjevati? Sigurno ću pjevati. Hvala vama. Za koga? Za Bač? Može. Najbolji i najveći na svijetu. Je, pa i dobar je čovjek. Matko, pisma, nagrade, publika, općenito dojmovi na večeras na festivalu. Pa lipa je večer, kao što vidite, napeto je, lipo. Puno ima lipi pisama večeras, moja je obično mediteranska. Dalmatinski smo, da? Dalmatinsko u stvari i ovaj... I? Je li lipo? Je, a šta ćemo onda? Družimo se. Hvala. Kapelin staviti. To ću postaviti. Đani uvijek lipo izgleda i uvijek ima najljepše pisme na našim festivalima. Šta se nadate Đani večeras? Vi ste toga izrekli sada da... Skoro ne mogu to reći. Hvala na komplimentima. Najljepše to je možda malo pretjerano. Recimo da nemamo loše. A što se da me publika primi lipo. Sličani, pardon, uvijek lipo primaju. I eto, doista o drugome ne razmišljam. Da profesionalno izvedem tu pismu. Uvijek. Hvala vam. Oko sebe puno lijepi cura. Malo će značenje, još odnosno na večer. Ja znam da ima veći vetermet nego večer, a ovo će biti sve isto što smo pripremili na mjesec dana. Ja se nadam da će uspjeti isto kao i večer. Večer je bila dobra, nema razloga da nas ne bude bolje. Šta je najvažnije kao vegetarijanka i kao kulinara, tako je za nas? Jučer smo bili drugi po glasovima publike i možda sam bio 10 po glasovima radio stanica, da sve skupa sam bio 5. Tako da smo kao 5 ušli u finale bez problema. Muca, na družimo fige večer. Hvala lijepa i vidite, zanimljivo. A možete se komestati proizvode. Hvala lipa, prijatno. Kao ste napravili večer? Ništa, to je svoju lijepu i njeznu pismu. Najvažnije, velikog nježnog srca. Da. Publika kako reagira? Lijepo, ja mislim da je bilo ugodno i drugo što ništa nije potrebno. Samo lipa i ugodna pisma, nagrada. Samo da se sedite i raspivati. Pa da. Valjane Bananalić. Dve redimo kada je za našega Bač. Onda s druge strane Užare, šta kaže večer? A dobro sam malo vidi ko je to pripremljeno. Se ovdje dešava, lipi cura. Zato sam izabrao sam svi to počuo da manje efektno bude ovo ako vidim ko je ti lipo. Znači, ipak lipo ti, a večeras ipak pismo ver. A ovo je najljepša pisma. Ja mogu ga gruba pisma. Najomiljeniji pjevač Pomoranca, šta kaže? Je li ovo pismo namijenjena ženu ili sinu? A pisma je namijenjena svima koji vole pismo, a pomorci su sigurno šutili da sam jedan komad mora i to je dobro. Privača rečeno jes. Sigurno sam pomor. More vodi iza bine, tako to daje dodatnu snagu i vama snaga više ne treba, te samo mot. A ja i ne pivam na snagu, kao lagano. Mene treba snagu možda da stane bini, ali za pivanje ne treba. Oliver, nagrada večeras vaš favorit možda? Ja nisam nikada pristalica prvi nagrada. To je u principu dosegli mač. Jer ako je malo lošija pisma prvo nagrađena, onda ti je to sistem bumerang. Cesarica lani nije nagrađena, ali je postala najjača pisma prošle godine, a ove godine... A ove godine će se sigurno svijač slušati, što je važno za pismo i za mene. A i dobro
da se ovakve pisma i pojavljaju, zato što ta publika će se odgajati na pravi način. Tako je, nema više sredine, tako da smo mladi i malo stariji svi smo vera. To je nekakvi odabir poslije puno godina. Uglavnom su i stariji i mlađi za to šta radi. Neka vas vera, sa puno lijepih pisama još puno uz nas. Hvala lijepa. Hvala vama, ovo intervju sa mladima trebate raditi, ali sa pravima mladima. Oliver je još uvijek premlad za srce za nas. Hvala. Hvala vam. Tiskana, najljepših pisama, šta kažete, nadate se nagradi? Ja ću te. S obzirom da sam ja ovako što se nagrada tiče na prvu loptu uvijek bila uskraćena, ako se vratimo unatrag koliko, ne znam koliko je to bilo kada je skitnica bila, ne pamću uopće godinu što se uopće mogu sjetiti, ali sjećam se da sam bila negdje 6. 7. a da mi je ta pjesma otvorila pute kao i ono široko i na toliko vrata, tako da je postala jedan mega hit koji je ušao u nekakvu legendu naše zabavne glazbe. Prema tome, mislim da sam ja pjevačica koju treba poslušati nekoliko puta da bi se pjesma mogla dopasti. To je ipak legenda koja živi, zar ne? Ko skitnica? Pa mi smo svi zna skitnice pomalo, pa ako je sudeći po pjesmu, onda smo svi pomalo legende. Ja mislim da ni to je počelo Vela Luka. A čujte, ni to nije počelo. A Vela Luka će malo počekat za 8 mjesec. Jesen dolazi nova kadeta, novi mega hitovi. Pa ja još uvijek nisam ništa pripremila, ja to moram priznat. Ali ja se nadam da će negdje početkom 9. mjeseca morat se malo prionuti posla i početi razmišljati o ovoj ploči. Ja sam hvala najljepša. Najljepša hvala vama i pozdrav dragim gledateljima. Hvala lijepo. Ipak, očekivanja su velike. Pa jesu, mislim, iako već sam ulazak u super finale je veliki uspjeh. Uspjeli se u zadnjih par godina već uspjesi, zašto ne večeras? Pa tako je, iako ja mislim da sam već osvajanjem trećega mjesta u ovoj večeri ispred, ni da je to već veliki uspjeh, a ovdje sve ovisi malo i o sreći i o svemu, ali već je uspjeh taj što se pjesma izvede u ovoj večeri, ipak. Što ga se vede sa puno srca. Tako je, ja to mislim da je osnovna stvar i da nekada nije nagrada ni toliko važna koliko je važno da pjesma ostane. Može nešto sa strane? Sa strane šta? Dica na Sumpetu vas ponovo očekuje gleda Sumpetar Festu. Možemo li predočiti vaš dolazak? Ja se nadam ako me obveze ne ometuju ili nešto, da ćemo se opet vidjeti jer ja uvijek volim otići tamo. Damo li vas ljudi? Pa tako je, da se vidimo opet. Hvala najljepša. Adio, molim. A nešto novo, vidite, kod mene uvijek nova luka uvijek isto uvijek dobro. Vuč uvijek pun iznenađenja. Pa mislim da je moja pjesma bolja od ove što se sad sluša. A ovo je druga treća. Čekajte, mi brate uvijek pusti. Ne pravda, uvijek. I svi će ove mene upati, Vuče, ja i kaj, svi kaj da sam moja država ploča. Vuč to država pika, hvala. Ovdje se neki non stop podupiru, a znam oni koji su. A ti ne iz Njemačke se gažu. Vuč, hvala najljepša. Ništa, hvala, Bog živjeli. Nadate večeras? Nemam pojma, Nadajmo se kao i cesarica. to kad bi bilo mi onda space shuttle. Džibon uvijek pun mega hitova. Čemu se nadat na jesen? Ne sam ništa, ovo je jedna od najljepših pjesma koje sam napravio u životu, nije baš na prvo slušanje kao cesarica. Cesarica isto to je trebalo na 3 mjeseca da upali, tako će vjerojatno i ovaj ima sudbinu. Pa sad naš ne znaš šta će se dogoditi, nema pojma šta se dogodi. Dok iduća pjesma više ljudi vole, neće voliti. Kaže se ko čeka taj dočeka. Dobro je. Nadajmo se još većem uspjehu karijere. Hvala lijepo. Hvala tebi, Džibon. Nadat. Pa ja sam nadam da ova vrućina neće biti toliko velika da spasti moje srce ova vira i da će ovo ostati dalje. I vrtit će se i bit će slušana i... Ivo srce pjela ne izbacuje oko velike mega hitove, znači da je to srce ipak otkrio od mjesta. Pa budući da su to napisali moji prijatelji Toma Duljaš i Džiboni koji su stvarno veliki kompozitori, veliki tekstopisi, mislim da nije bilo teško mi otpijati tu pjesmu i zadovoljstvo raditi s njim. Ive, hvala najljepša. Hvala vam. Gleda još jedna himna iz vaših usta večeras, čemu se nadat nagradi ili ne?
Pa ja sam nagradu osvojila sinoć i to je jedno vrlo vrijedno nagradu, recimo druga nagrada za živija u onoj strašnoj konkurenciji, mislim da je to za mene bilo jedan uspjeh, veliko zadovoljstvo, a večeras ne znam. Stvarno imam previše dobrih pjesama i mislim da ima jedno 5-6 komodno koje mogu i pobijediti, dobiti nagrade, tako da nema tvojih. Joj, stvarno čeka ona mene, a još više čekam ja nju. Znači, animacija totalno, moram, toliko mi tijelo više traži, mislim, stvarno ću eksplodirati, ako ne odem što prije. Vrućina se gasi u Korčuli. Vrućina se podiže u Korčuli, ali na drugi način. Dobro, mene, čemu se nadati jesen, ima još koja himna i još gusta? Uvijek se nešto priprema i ako imaš sreće i ako ti je tako suđeno, onda pjesme prave izađu, ako ne moraš onda strpljivo čekat. Mi se nadamo u vašoj gazeti mega hitova svih. Šta vi kažete kad spremate? Ja mislim izašlo, to je omotnica već tu, vjerojatno za koji dan će to biti u prodavnicama. Onda ćemo se našati vaših prekrasnih pisma. Meri Panalić. Molim Bog. I splitskoj publici što je najvažnije ove godine i nadamo se najveće nagradi. Pa to bi bilo tužno ako bi ja bio najveće iznenađenje. Zato ja svoj rad do sad nisam već bio i potvrdio sve to skupa što radim. Pjesma je malo šokantna, novija je malo van vremena i prostora, izlazi iz okvira nekakvih normalnih pjesama i repetirali sa operom. Ali neću, da će pobijediti. Konkurencija je velika, pisma stvarno otvara dušu. Konkurencija je velika, Doris je to je ovoga trenutka, imamo isto bodova mi i Doris, a Doris opet pija moju pjesmu, pa vidjet ćemo. On će držimo fige, Panalić. Hvala vam. Vidjeli smo ovdje na televiziju službeno. Šta vam se čini još naše slike o ovom festivalu? Prekrasan. A o pjevačima? Najljepša. Ko je voditeljica? Gospođa Đuričić. Đuričić je sjajna kao uvijek, Danijela je tek na početku, je isto prekrasna. Drago mi je šta volite Split i šta volite ovaj grad. Pa vi ste dalmatinska, vi samo Makarka, to vi samo čekate turizam. Nego onda će Martice pasti. Martice pasti, hvala lijepa. Pogledam, čemu se nadate, Marabit? Ja sam već 100 puta rekla da, mislim, nadam se jedno da publika primlje. Ovu sam prekrasnu pjesmu koju sam skupa s Danijelom srca otpjela i to se mora osjetiti. To mora i osjetiti, nadamo se i publika da držimo fige večeras, Panalić. Hvala vam. Sastavni dio magazina, čemu se nadate Danijela večeras? Nagrada vam nije bitna, to sam rekla još 1000 puta, mislim, bitno je samo da pjesma ostane u ljudima, da ostane među njima. Mislim, po reakcijama do sada da su i odlično primili, nama je samo to bitno i ništa. Danijela, Panalić. Hvala vam.
u ime autora i zbog autora. I upravo njena ljepota i njen raskoš i upravo njena težina koju su meni izazov su i prevagnuli u mojoj odluci da ja uopće nastupim na festivalu. Ja sam nekako, uvijek sam bježala od festivala. Doris, neka vas na festivalu postanete zaštitni znak, vi, Tončik, Kunić, Novi Tandem. Hvala najviše da su lijepe želje, ja ne znam, meni je ovo puno veliko uzbuđenje bilo. I sada sa ovog aspekta ne znam da li bi imala snage za ponovno. Međutim, šta će biti za godinu dana, to naravno ne zna niko. Hvala vama. Teresa, vi ste poznata frizerka u Splitu i ja vas vidim na ovom festivalu, da učestvujete, nešto radite, šta vam se čini ovo festival? Oduševljena sam, ne samo sa pozornicom, nego sa pjevačima i sa svim učesnicima festivala. A vi ste bili tako diskretni da kažete ko je najdraži? Svih na festivalu, Bača. Ali ko je pjevača najdraži, mislite ko će pobjediti? Najdraži od pjevača mi je Patjera. Patjera. Neće da dobiti nagradu. Znam, ali se jako sviđa njegova pjesma i sviđa mi se pjesma od Doris Dragić. Imate ukus. Hvala gospođo puno. Šteta što i vi niste u mlađe dane sa tim očima pjevali. Molim lijepo. Da je publika prihvatila, pošto sam prvi put na festival. Do sad smo me prvo vratili, ne znam će biti do kraja. Ne znam, ovisi o meni. Ovisi o ljudima koji budu izabrali pisme kraj ove godine. Zar ti misliš da se to plaća, da? A onda kako će ja znači da godine biti, jel? Misliš će se nada? Nada se. Sad se mogu izolirati malo, doći samo doći spavati. Da. Ne mogu nikako pisao, pisma kada se dobro sjeća na moru. Često u proizvodu, radite mi vašu utisnu festivalu. Ali nisam da mi se... koja spašava sve situacije i sve imate u svoj koncert. Šta biste imali rekli o festivalu? Znate šta, sama iznimka da ja vodim festival, jer više ja se ne bavim tim poslom, radim iza kamere uglavnom, je dokaz što ja mislim o festivalu. Ja sam rekla u Slobodnoj Dalmaciji da mi je čast voditi melodije hrvatskog Jadrana i da vjerujem u visoke kriterije gospodina Vuljića, koji je obilježio svojim pjesmama, mogla bih reći, život ne samo moje, nego mnogih generacija. To se pokazalo već prve večeri. Već prve večeri sigurno smo dobili 10 hitova, sjajnih pjesama, dobrih scenskih nastupa i iznenađujuće dobrih interpretacija. Rekla sam, veliki problem ovog festivala bit će broj 1, što će finalna večer biti predpjesma za sve kvalitetne pjesme koje će se pojaviti na prve dvije večeri. To je najveće. Hvala puno, vrlo stručno i puno ljubavi na naš festival.
a drugu mesto s nazivom Melodije Jadrina. Inače što se dođe čuli 24 javne svadbe, povijele od službe početka. Ja bih želio da zahvalim svim sponsorima i roditeljima koji su pomogli da se ovo dešavno naravno će i doći. To su generalni pokojitelj za hvalame Ljeđe Vojna Hrvatska, Mladinac, Ulazijem Žad, Ulazijem Žad, Ulazijem Žad, veliki, grandi